klupskim prostorijama pulskog nogometnog prvoligaša NK Istre 1961 predstavljeno je dvoje novih igrača za predstojeću prvoligašku sezonu. To su Tomislav Duvnjak i Bartol Barišić. Dva igrača 2003. godište koji nam dolaze iz Dinama. Tomislav nam dolazi kao igrač Istre, potpisuje ugovor na tri godine, dok Bartol nam dolazi kao posuđen igrač do kraja sezone. Mislim da i smjer dovođenja mladih igrača pokazuje smjer manje više u kojem ćemo se mi kretati ove sezone, a to je sigurno da imamo jednu mlađu momčad, energičniju, motiviraniju, s igračima koji su željni dokazivanja, a koji sigurno posjeduju talent i kvalitetu da mogu nam pomoći kako nama u ostvarivanju rezultata, tako i sami sebi da se nekako stave u prvi plan. Sportski direktor ističe da njihovo dovođenje nije bilo lako, te kako se radi o potencijalno razvojenim igračima koji su za klub važni i rezultatski i financijski. Tomislav Duvnjak kao veznjak u drugoj momčadi Dinama u prošloj drugoligaškoj sezoni odigrao 46 utakmica. Izuzetno mi je drago što sam ovdje došao, pun sam motivacije i želim se dokazati da mogu igrati u prvoj lizi. I hvala sportskom direktoru, hvala klubu što su omogućili ovaj dolazak i ja sam tu da pokažem svoje najbolje i to je to. Duvnjak dodaje da će se na trenizima svakako nametnuti, a vodilja mu je, kaže, Josip Šutolo, koji je kao mladi igrač od posudbe postao standardni prvotimac Dinama, a odnedavno je imao i zapažen reprezentativni nastup protiv Francuske u Splitu. Bartol Barišić u redove zeleno-žutih stigao je kao napadač, a sebe je opisao ovako. Mogu reći klasična devetka, znači dobar u skoku, dobar u završnici. Mislim da sam kroz Dinamovu školu, kroz Dinamovu akademiju naučio neke stvari koje ovdje trener traži što se tiče same igre. Mislim da će mi ovo biti jako jedna dobra velika stepenica u daljem razvoju. Evo, već smo, trenizi su krenuli, jedva čekam utakmice i tu prvu utakmicu Hajduku. I Barišić i Duvnjak poručili su da su željni dokazivanja i kako sigurno neće zakazati. Sportski direktor Bjelanović najavio je za idući tjedan predstavljanje dva nova igrača, a to su Bradarić i Lauš.